Dobar dan svima. Ja sam Laura Angelovski, te sam danas sa profesorom Davidom Karasmanom pripremila za vas video lekciju Konsekvencijalistička etika. Prije nego krenemo, pripremite si bilježnice, osigurajte pristup internetu, te bilo bi poželjno da imate mobitel ili tablet. Kada rješavate zadatke, zaustavite video, a zadatke koje ste riješili pošaljite svojem nastavniku na način na koji ste se to dogovorili. Na samom početku upoznajmo se sa moralnom dilemom obećanje umirućem na pustom otoku. Riječ je o moralnoj dilemi koju možete pročitati na sljedećoj poveznici. Sada ću vam je ukratko prepričati. Naime, riječ je o tome da Jankov umirući prijatelj je otkrio veliko blago, a trenutno su obojica nasukana na pustom otoku i Janko mu obećaje da će svo blago proslijediti nećaku koji je jedini živući rođak umirućeg mu prijatelja. Prijatelj umire, a Janko biva spašen, nakon čega pronalazi nećaka i otkriva da je riječ o rasipniku sklonom drogama i kocki. Janko je u dilemi hoće li ispuniti prijateljevu želju i ostaviti mu novac ili će novac primjerice donirati dječjoj bolnici koja skuplja donacije za istraživanje protiv rijetkih oblika raka i leukemije. Postavlja se pitanje što bi Janko trebao učiniti. Ako želite ponuditi svoj odgovor na to pitanje, skenirajte ovaj QR kod i odgovorite na njega. Kao što ste to do sada mogli vidjeti, u ovoj moralnoj dilemi Janko se suočava sa tri opcije. Sada ćemo razmotriti svaku od njih zasebno. Prva opcija je da Janko ispuni obećanje i da preda cjelokupno bogatstvo nećaku. Dakle, Janko će učiniti ono što mu je dužnost, pa upravo iz tog razloga tu poziciju će zastupati deontološka etika ili etika dužnosti, čiji je najpoznatiji predstavnik Immanuel Kant, i o toj vrsti etike ćete nešto više čuti u narednim video lekcijama. Druga opcija koja se stavlja Janku na izbor je da ne ispuni obećanje i da zadrži sav novac za sebe. Naravno, kao što i sami možete primijetiti, ta opcija je prilično egoistična i upravo to je pozicija etičkog egoizma. Treća opcija je ona koja nas danas posebno zanima, a to je da Janko neće dati novac nećaku. Dakle, Janko ipak neće ispuniti svoje obećanje, ali opet neće niti zadržati sav novac za sebe, već će ga u cijelosti donirati dječjoj bolnici. Upravo to je pozicija koju će zastupati konsekvencionalistička etika iz razloga što donosi najbolje posljedice za najveći broj ljudi, kako ćemo to i objasniti u nastavku današnje lekcije. Kao što ste se već upoznali, unutar etike se može govoriti o različitim dijelovima etičke teorije, poput na primjer normativne etike, primijenjene etike i metaetike. Normativna etika je onaj dio etičke teorije koji sugerira kako bi se ljudi trebali ponašati. Unutar normativne etike zapravo se nastoje formulirati načela i norme koje bismo trebali slijediti u svom djelovanju. Općenito se može reći kako ta načela i norme mogu imati svoje opravdanje u ljudskom karakteru i vrlinama, dužnosti, pravu ili u posljedicama djelovanja. Procjena ispravnosti djelovanja na temelju posljedica djelovanja je upravo ono čime se bavi konsekvencijalistička etika. Dakle, konsekvencionalizam tvrdi da za prosudbu moralne prihvatljivosti nekog čina koji sam po sebi nije ni dobar ni loš, je bitno upravo koje će posljedice on proizvesti. I na temelju posljedica nekog našeg djelovanja ili postupka mi procjenjujemo je li onda taj postupak moralno dobar ili moralno loš. Dakle, na temelju njegovih posljedica. Najpoznatija konsekvencionalistička etika je etika utilitarizma, koja tvrdi da je temelj zapravo te prosudbe načelo korisnosti ili načelo najveće sreće, najvećeg broja ljudi. Dakle, moralno dobro je ono djelovanje koje
najviše u najvećoj mogućoj mjeri povećava korist, odnosno sreću svih onih na koje se odnosi, a s druge strane isto tako minimizira nesreću, odnosno smanjuje nesreću što većeg broja sudionika određenog djelovanja. Dakle, naglasak je na teoriji koja se bazira na cijelom društvu i koja se na taj način odupire egoizmu i koja po svojim osnovnim teorijskim postavkama je nepristrana. Utilitarizam je danas jedna od najzastupljenijih etičkih teorija i u nastavku ćemo se upoznati s različitim vrstama utilitarizma, a započinjemo s utilitarizmom postupka Jeremya Benthama. Utilitarizam postupaka je zapravo da vrednujemo svaki pojedini postupak prema posljedicama do kojih on dovodi. Sada, za početak, pročitajte sljedeći tekst koji se nalazi na sljedećoj poveznici i odgovorite na postavljena pitanja. Nakon toga ponovno pokrenite video da biste čuli nastavak. Jeremy Bentham se smatra ocem utilitarizma kao sustavne etičke teorije. On je svoju teoriju formulirao u kontekstu nastojanja provedbe reforme društva. On je prvi utilitarist koji je koristio sintagmu najveća sreća za najveći mogući broj, koja postaje samim principom utilitarizma. Dijelo u kojem iznosi svoje utemeljenje utilitarizma izdano je 1780. godine pod naslovom Uvod u načela morala i zakonodavstva. U odlomku tog dijela koji ste sad mogli pročitati, mogli ste primijetiti da tamo formulira načelo korisnosti. Naime, ukazuje kako je u formuliranju etičke teorije potrebno, pored osobnog stava, formulirati i opravdanje koje će biti uvjerljivo drugima. Promislite o tome kako Bentham uopće opravdava svoju teoriju i što smatra da je potrebno maksimizirati kao najbolje posljedice djelovanja. Dakle, načelo koje se prema njemu nalazi u samoj srži utilitarizma moglo bi se izraziti na sljedeći način. Svijet bismo trebali učiniti najboljim mjestom, koliko je to u našoj moći. To bi značilo da se teži ostvarenju takvog stanja u svijetu u kojem će svaki pojedinac imati najveću moguću razinu blagostanja. Time se pred pojedinca ne postavljaju pravila koja slijepo treba slijediti, već se pred pojedinca postavljaju opća načela i zahtjev da se svaki čin promatra kroz procjenu posljedica do kojih može dovesti. Nakon što ste pročitali Benthamov tekst, zapravo postavlja se pitanje, dobro, kako ćemo mi na temelju utilitarizma postupka odabrati moralno ispravan postupak, moralno najispravniji postupak. I Bentham nam nudi neka rješenja. Dakle, tu prije svega govorimo o računu ugode. Ovdje je prikazan račun ugode na primjeru već obrađene dileme obećanja umirućem prijatelju na pustom otoku, koju ovako nekako opcionalno smo odredili. Dakle, Janko ima tri zapravo opcije, ima tri načina razrješavanja svoje moralne dileme. Prva opcija, prisjetimo se, je bila da Janko da sav novac nečaku. I evo sada možemo onda tu izraziti tu štetu, odnosno korist u nekakvim jedinicama ugode, odnosno neugode. Pa ako Janko da sav novac, možemo reći recimo da ima tu jednu jedinicu ugode plus jedan, zato jer je učinio ipak, ispunio je obećanje svom prijatelju, a minus tri zato jer je dao taj novac osobi koja taj novac zapravo ne zaslužuje. Nečak je dobio neočekivani novac, pa možemo procijeniti onako da recimo tu je njegova ugoda plus 10. Bolnica nije dobila ništa u toj situaciji, pa prema tome bolnica je na nuli. Kada se to sve zbroji i oduzme, dolazimo do brojke 8. Druga opcija, ako se sjećamo, bila je da Janko zadržava sav novac za sebe, nečaku ne daje ništa, prema tome ne daje ni bolnici. Dakle, Janko onda ovdje ima plus 10 jedinica sreće jer je zadržao sav novac i dobio je veliko bogatstvo. Minus 2 je recimo jedinica neugode s kojom se susreće pri toj opciji zato jer nije održao obećanje svom umirućem prijatelju. Nečak je
na nuli jer niti je znao za novac pa nije ga dobio, a bolnica je opet isto na nuli. Te kada se to sve zbroji i oduzme, ponovno dolazimo do broja 8. U trećoj opciji zapravo dobivamo sljedeću računicu. Treća opcija nam kaže da Janko ne daje novac nečaku, dakle ne ispunjava svoje obećanje, ali s druge strane cijeli novac, cijelo bogatstvo daje u dobrotvorne svrhe, u bolnicu za istraživanje dječjih oblika karcinoma. Prema tome račun bi bio sljedeći. Janko dobiva 5 jedinica ugode jer čini dobro djelo, jer nekako je ipak nije dao taj novac nečaku jer zna da bi ga on loše potrošio, pa eto tu onda nekakvih proizvoljnih 5 jedinica ugode. A opet ima minus 2 jedinica neugode jer nije izvršio obećanje umirućem na pustom otoku. Nečak dobiva nulu, zato što nije ni znao da bi trebao dobiti novac, kao i u prethodnom primjeru, a bolnica ovdje dobiva plus 10 jedinica ugode. Ukupno, kad se sve zbroji oduzme, dolazimo do brojke 13 i upravo prema tom računu ugode ili računu sreće, zapravo to je najisplativija opcija prema konsekvencionalističkoj etici iz razloga što nudi najveći broj sreće za najveći broj ljudi koje obuhvaća cjelokupni postupak. To se može i razraditi, pa Bentham u svom tekstu također govori o 7 jedinica načina na koje mi možemo onda dalje analizirati i raditi taj račun ugode. Riječ je o trajanju, intenzitetu, izvjesnosti, blizini, produktivnosti, čistoći i obuhvatnosti. Pa je sada vaš zadatak da se malo detaljnije upoznate sa tim dijelom Benthamovog teksta i na temelju toga pokušate sami na zadanim primjerima koji se nalaze na ovoj poveznici skupa sa tekstom pokušati izračunati koja od opcija u zadanim moralnim dilemama je najprihvatljivija za konsekvencionalističku etiku, odnosno za utilitarizam postupka. Nakon što ste izvršili ovaj zadatak, pokušajte ispuniti i ovu tablicu koja se ovdje nalazi. Je li vam taj zadatak uopće bio jednostavan? Kako ste odredili vrijednosti i provjerite zapravo svoje rezultate s kolegama iz razreda jesu li vam došla ista rješenja? Smatrate li uopće da račun ugode može funkcionirati na ovaj način? Procijenite da li je uistinu tako da u nekakvim svakodnevnim odlučivanjima možemo raditi ovakve matematičke proračune i odgovorite naravno na pitanje zašto to smatrate. Kao i svaka filozofska teorija, tako i utilitarizam postupka ima neke svoje prigovore, kao i one malo bolje strane. S nekim prigovorima vjerojatno ste se već i sami susreli u pokušavanju izračunavanja najveće sreće, najvećeg broja ljudi u takozvanom hedonističkom računu ili računu sreće. A odgovorite i na ova pitanja ne biste li uspjeli definirati i otkriti još pokoji prigovor. Je li moralno ispravno prekršiti obećanje dano umirućem prijatelju, čak i ako taj postupak donosi najveću moguću korist? To bi bila ona opcija 3. Je li onda to uistinu moralno najispravnija opcija? Također, postoje li kvalitativne razlike između vrsta užitaka? Mislite li da je jednako vrijedno 10 plus jedinica ugode nečaka ovisnika s jedne strane i s druge strane opet imamo 10 plus jedinica ugode dječje bolnice u slučaju da dobiju novac? Kako to procijeniti i je li ta vrsta užitka jednaka? Da li to ima jednaku težinu? Pa promislite o ovim pitanjima i odgovore zapišite u svoju bilježnicu. Dakle, jedan od temeljnih problema s kojima se susreće utilitarizam postupaka je upravo u tome da prema njemu svačiji užitak je jednako vrijedan. I svi užici su jednako vrijedni. Problem je moguće riješiti imajući u vidu zasebno shvaćanje utilitarizma Johna Stuarta Milla, koji se onda naziva i utilitarizmom pravila.
Naime, Mill nije prihvaćao utilitarizam u klasičnoj formulaciji prema kojoj svi užici podjednako vrijede. Za Milla neki su užici vrijedniji od drugih, a ustanovit ćemo koji su vrijedniji tako da slušamo stav onih koji su u stanju pristupiti svim užicima koji se procjenjuju. Sada pročitajte tekst na sljedećoj poveznici i odgovorite na postavljena pitanja kako biste uvidjeli na koji način Mill uvodi vrijednosnu razliku između različitih vrsta užitaka. Nakon što ispunite zadatak, nastavite sa ovim videom. Mogli ste vidjeti dakle da Mill zapravo razlikuje i prihvaća činjenicu da određene razlike postoje kod različitih pojedinaca i da različiti pojedinci imaju različite sklonosti i potencijale. Ipak, ono što je zajedničko svim pojedincima jest to što se najviši užici manifestiraju kada pojedinci upražnjavaju svoje najviše sposobnosti. Dakle, mogućnosti razvoja pojedinca u vezi su i s nečim što Mill ustanovljava kao psihološku činjenicu ljudske prirode i s njegovim je zapravo povezano je s njegovim posebnim shvaćanjem utilitarizma. I zato, dakle, umjesto računanja, Mill uvodi pravila. Utilitarizam pravila u načelu kaže da je moralno ispravno ono djelovanje koje će dovesti do veće sreće nego što bi to bio slučaj da smo primjenjivali neko drugo pravilo. Dakle, prema utilitarizmu pravila zapravo pojedine postupke vrednujemo ovisno o tome jesu li ili nisu u skladu s pravilima koja dovode do najveće ukupne količine sreće. Tako, utilitarizam pravila zapravo predstavlja kompromisnu poziciju između konsekvencionalističke i deontološke etike, to jest između gledišta da postupke treba vrednovati po posljedicama i da postupke treba vrednovati prema pravilima pod koje potpadaju. Ipak, i ta vrsta utilitarizma je naravno ipak konsekvencionalistička pozicija, jer se pravila vrednuju isključivo prema posljedicama do kojih dovode. Ako pridržavanje nekog pravila u najvećem broju slučajeva dovodi do boljih posljedica nego nepridržavanje tog pravila, onda se tog pravila trebamo pridržavati uvijek. Peter Singer se razlikuje od prethodnih utilitarista po tome što se ugoda ili sreća zamjenjuju interesom, odnosno preferencijama, svakog pojedinca. Dakle, umjesto potrage za objektivnim moralnim istinama, nudi kao mjerilo poredak preferencija pojedinca kod odabira određenog ishoda. Kao i prethodne verzije utilitarizma, ovdje se također nastoji postići maksimizacija dobrobiti, odnosno blagostanja, kao maksimizacija zadovoljstva u skladu s preferencijama. Dakle, utilitarizam preferencija tvrdi da je odluka moralno ispravna ukoliko ona promiče interese svih onih koji su njome pogođeni. Dakle, ovdje se čin procjenjuje na temelju slaganja s racionalnom prosudbom. Ono što je isto bitno kod Singera je da se svačije preferencije moraju uvažiti. Dakle, svačiji interesi imaju jednaku vrijednost, u što Singer ne uključuje samo ljude, već i sve ostale životinje. Sada pogledajte video na sljedećoj poveznici i odgovorite na pitanja. Koje prednosti utilitarizam ističe Singer, te kako Singer odgovara na jedan od mogućih prigovora utilitarizmu koji iznosi Dostojevski u knjizi Braća Karamazovi. Kako biste saznali još ponešto o Singerovom utilitarizmu preferencija, pogledajte sljedeći video koji prikazuje zanimljivi misalni eksperiment. Naime, osim što Singer zastupa utilitarizam preferencija, iz toga izvodi i tezu efektivnog altruizma. Pa je vaš zadatak da nakon što pogledate video, prije svega uočite razloge zbog kojih postoji razlika u pružanju pomoći,
Zatim pronađite definiciju efektivnog altruizma i, ukoliko želite, pronađite neku stranicu, udrugu ili organizaciju kojom možete uplatiti skroman iznos novaca i napraviti dobro djelo za nekoga. Ako želite, učinite upravo to. Na samom kraju današnje lekcije promislite o svemu što ste do sada čuli. Pokušajte izdvojiti barem tri prigovora utilitarističkoj teoriji i pokušajte pronaći po jedan primjer za svaki od tih prigovora. Ti primjeri mogu biti iskazani i u nekakvim moralnim dilemama, kao što ste mogli vidjeti primjere kroz ovu lekciju. To je bilo sve za danas. Lijepi pozdrav do idućeg puta. Doviđenja.